Pa je, nažalost, evo, na tom dijelu puta smo mi možda prije nekih 10 godina imali isto tako jednu tešku prometnu nezgodu. Tada smo imali čak 4 osobe koje su smrtno stradale u prometu. Nažalost, sinoć, evo, 3 osobe koje su smrtno stradale u prometu na tom dijelu puta. Znači, negdje oko 20 sati i 10 minuta je zaprimljena dojava o teškoj prometnoj nezgodi na prevoju Borova Glava. Izašlo se na mjesto događaja i utvrđeno je, znači, da su 3 osobe smrtno stradalo, znači 2 vozača, radilo se vozaču motornog vozila marke BMW, zatim vozaču motornog vozila marke VW Polo i suputnik u motornom vozilu marke Polo je također smrtno stradao. Imamo jednu osobu koja je zadobila teže tjelesne ozljede, ona je prebačena ovdje u županijsku bolnicu u Livno na dalje liječenje. Očevid je, vidjeli ste, trajao, znači, duboko u noć i mora biti nastavljen i jutros u ranim jutarnjim satima zbog slabe vidljivosti i zbog stvarno teške prometne nezgode. Je li pušten put u promet? Pa ovako, prema zadnjim informacijama, ja sam bio prije nekih 20 minuta u zgradi policijske uprave Livno, još je očevid bio u tijeku, tako da normalno kad se završi očevid i steknu oni normalni uvjeti za odbijanje prometa, promet će biti pušten.